Razgovor s povodom. Urednica Nevenka Dujmović. Viktor Žmegač rođen je 1929. u Slatini. Osnovnu školu pohađao je u rodnom mjestu, a gimnaziju u Virovitici i Osijeku. Germanistiku i jugoslavistiku studirao je u Zagrebu, germanistiku i muzikologiju u Göttingenu. Od 1957. nastavnik je na Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu. Od 1971. u zvanju redovitog profesora. Danas je profesor emeritus Sveučilišta u Zagrebu. Objavio je znatan broj knjiga na hrvatskom i njemačkom jeziku, uglavnom s područja njemačke književnosti, kroatistike i muzikologije. Povijest njemačke književnosti od 18. stoljeća do danas na njemačkom jeziku u 3 sveska napisao je u suradnji s kolegama iz Njemačke, Austrije i Švicarske. Standardno je germanističko djelo. Najvažnije knjige Die Musik im Schaffen Thomas Mann, Književno stvaralaštvo i povijest društva, Krležini europski obzori, Povijesna poetika romana, Duh impresionizma i secesije, Bečka moderna, od Baha do Bauhausa, povijest njemačke kulture, majstori europske glazbe, SMS eseji, prošlost i budućnost 20. stoljeća, filozof, igra nogomet. Dobitnik je mnogih nagrada, među kojima se ističu nagrada grada Zagreba, Nazorova nagrada, nagrada Krležina fonda, Gundolfova nagrada za germanistiku Njemačke akademije za jezik i književnost, Herderova nagrada sveučilišta u Beču, znanstvena nagrada zaklade Aleksandar von Humboldt, Državna nagrada za životno djelo, Nazorova za životno djelo 2004. Nagrada INE za promicanje hrvatske kulture u svijetu 2005. Nagrada Matice Hrvatske i Strossmayerova nagrada 2007. Potom Kiklop 2007., 2009., 2010., 2011. i 2012. godine. Poštovani slušatelji, u današnjoj emisiji razgovaramo s jednim od najvećih hrvatskih intelektualaca, akademikom Viktorom Žmegačem. Razgovor vodimo u povodu izlaska njegove najnovije knjige eseja, Europski duh, koja je izašla u okviru biblioteke koju uređuje Velimir Visković u izdanju nakladničke kuće Profil. Profesore Žmegač, knjiga eseja Europski duh nastavlja niz vaših popularno-znanstvenih knjiga eseja, kao što su SMS eseji i Filozof igra nogomet. U fokusu vašeg interesa u ovoj knjizi je Europa. Europa s paradoksima, protuslovljima, ekstremima, vizijama, kao i niz drugih fenomena, kulturoloških, povijesnih, književnih, koje analizirate na jedan specifičan način. Pa evo, krenimo s tom temom Europe, sa esejom koji na neki način i otvara cijelu ovu knjigu. Dopustite da upozorim na jednu činjenicu koja nije nova, zapravo nije činjenica nego spoznaja. Psiholozi su prije 60 godina došli do zaključka gradeći ovaj jedan psihološki spoznajni sustav koji je u povijest psihologije ušao pod njemačkim nazivom Gestalt psihologiji, to je psihologija oblika. Temeljna teza je da svaki čovjek spoznaje okolinu svoju, dakle percipira na način koji je već preodređen nekim shemama. Vi misleći subjektivno i pragmatički vršite izbor iz svih onih informacija kojih ima bezbroj. Dakle, vi stvarate svoje oblike za određenu potrebu. I onda je, a prilikom toga se stvaraju automatizmi. Pa jedan od tih psihologa, Wertheimer, je upozorio na to da, što je paradoks, zanimljiv paradoks, ali vodi u dubinu. Čovjek najslabije poznaje onu ulicu u kojoj stanuje.
jer ne obraća pažnju na ono što stranac vidi koga zanima nešto, razgledavajući recimo grad koji ne poznaje. Onda gleda i gore i dolje i slaže svoje dojmove, ali vi koji stanujete u toj ulici idete uvijek određenim smjerom i sa određenom namjerom. Sad ćete otići u ured, sad ćete kupiti, mlijeko, sad ćete kupiti novine i ne gledate kakva je arhitektura u toj, ako niste baš povjesničar umjetnosti. Tako je slično sa Europom. Primijetio sam da Evropljani najslabije poznaju Europu. Jer kad kažu da, ali pogotovo danas u globaliziranom svijetu, ali tu je golema Kina, tu su Sjedinjene države, ili prva, vojna sila na svijetu, tu je velika Kanada, zapravo još neeksploatirana. Gdje smo mi? Mi smo mali kontinent. U razgovoru s jednim kolegom koji je otprilike tako argumentirao, sam mu preporučio da kupi atlas i da u enciklopediji pogleda osnovne podatke. Mi nismo mali kontinent, mi smo vrlo velik kontinent i to sa dvaju gledišta. Prvo, sa kulturalnog i tehničkog gledišta, ali čak i sa prostornog. Jer Europa se računa zemljopisno od Atlantika do Urala. Ali ono što se proteže od Urala do Vladivostoka, a to su golemi prostori s cijele sjeverne Azije, to pripada politički također Europi, jer je to Rusija. To je jedinstvena država, glavni grad je Moskva koji se nalazi u Europi, prema tome to je sve Europa. S tog gledišta smo mi središnji i najveći kontinent, zapravo. A da o znanosti i kulturi ne govorimo. Europa je tako dinamičan kontinent koji je proizveo toliko vrijednosti, koji se neprestano mijenja, tako da je on oblikovao druge kulture, ali nisu druge kulture ili u vrlo maloj mjeri su utjecali na Europu. Mi smo otkrili Ameriku, mi smo otkrili Aziju, a od 19. stoljeća su svi ti drugi kontinenti ili dijelovi kontinenta kao Indija, uslijed kolonizacije, kolonijalne vlasti, odnosno poprimile evropske tekovine, pa i jezik. Znate da je u Indiji, koji u Indiji, u tom subkontinentu u kojem ima više od 200 različitih jezika, razgovorni jezik među obrazovanim ljudima je engleski. Prema tome evropski jezik. A Amerika, Sjeverna Amerika, dakle Sjedinjene države, su neka vrsta kopije zapadne Europe. Južna Amerika je neka vrsta, dakle Latinska Amerika je neka vrsta kopija Španjolske i Portugala. Svagdje dominira još uvijek Europa. U globalizacijskom svijetu naravno golemu ulogu igraju te države koje se, kao što se danas kaže, ili koje su države u razvoju, kao što su Kina i Indija. Međutim, sve što oni proizvode, ako nije baš autentično, dakle neke biljke koje rastu samo u tim zemljama, sve su to evropski recepti koje su oni preuzeli i sada iskorištavaju na svoj način. To ide tako daleko da su, dobro, nećemo ulaziti u detalje da nikoga ne uvredimo, ali znam na temelju gledanja satelitskih programa stranih, njemačkih, francuskih i engleskih, da je bilo u posljednje vrijeme bilo ozbiljnih razgovora
na diplomatskoj razini između evropskih država i Kine, jer Kina neprestano kopira evropske proizvode bez bez autorskih prava. Da. Tako da tu nastaje u globalizacijskom svijetu ozbiljni problemi. Taj primjer ističem samo zbog toga što uvijek ideje dolaze iz Europe. Govorite o Europi na jedan vrlo zanimljiv način. Ja bih rekla da volite istaknuti kroz tekstove, pa i o tekstu koji govori o Europi niz paradoksa, protuslovlja koji također prate taj veliki dinamičan prostor Europe u kojemu je geografija itekako zapravo utjecala i na povijest samog tog prostora. Možda da malo osvijetlite upravo Europu kroz taj jedan paradoks. Dakle, riječ je o jednom dominantnom kontinentu, o jednom dinamičnom kontinuitetu koji traje, o jednoj, kako kažete, i ekspanzivnoj radoznalosti, karakterističnoj za Europu, pa jednom pustolovnom duhu koji je svojstven Europi. Govorite o individualizmu, o političkom, ekonomskom, znanstvenom i umjetničkom, koji je važna kategorija koja Europu, koja čini zapravo njezin identitet, da tako kažem. Spominjete i Kanta i njegove principe intelektualne slobode i princip samobitne odgovornosti koje također negdje ugrađujete u te temelje velike i snažne Europe. S druge strane postoji i ona druga i drukčija Europa o kojoj također govorite. Europa prepuna i ratovanja i inkvizicija i svjetskih ratova i kolonizatorskih aspiracija i svega onoga što zapravo u sebi nosi i nešto negativno. Kako procjenjujete taj paradoks? Eto, Europa je vrhunac u dobru i u zlu, bismo mogli reći. I to uslijed toga što ne postoji ni jedan kontinent koji je tako složen na relativno malom prostoru. Malo prije sam rekao da je Europa zapravo mnogo veća nego što to obično smatramo kad putujemo iz Zagreba u Beč, pa onda u Berlin, pa onda u London, pa Pariz, pa Trst i tako dalje. To je relativno malen prostor. Ali ako se uputimo u azijski dio Evropske Rusije, onda vidimo da to izgleda sve drugačije. Osim toga, usput rečeno, Europa nije siromašna ovim gospodarskim, odnosno osnovnim energetskim resursima. Ona je vrlo bogata, samo što Sibirija još nije dovoljno istražena. Ali sad da se vratimo tim paradoksima. Paradoksi se temelje na tome što ne postoji nijedan kontinent na kojem je na malom prostoru takva koncentracija različitih kultura, pa i različitih jezika, naravno, ima ih oko 40-ak, i ako ne računamo dijalekte, to su književni jezici, da se razumijemo. U Indiji postoji mnogo veći broj jezika, tamo nabrojano je recimo do 200 različitih jezika, ali nisu standardni i nemaju svi svoju autentičnu kulturu. U Europi svi narodi imaju svoju kulturu, posebno prema tome to nije samo 40-ak jezika, nego to je 40-ak kultura, 40-ak tradicija i 40-ak, moglo bi se reći 40-ak tendencija koje su usmjerene prema određenim mentalitetima. U Europi postoje različiti mentaliteti. Kako postavljamo pitanje kako se mjeri mentaliteti? Postoje različiti parametri od kojih možemo poći. Počet ću od jednog parametra koji je naročito aktualan u industrializiranom svijetu. To je odnos prema radu.
Danas se mnogo govori o tome, to su stvari koje pune feljtone danas svih velikih svjetskih novina, kad govore o Europi. Postoje takozvana sjeverna Europa i južna Europa. Na prostoru, na takozvanom europrostoru, kojemu mi uskoro ćemo pripadati Evropskoj uniji, ali nećemo pripadati, još uvijek nećemo pripadati europrostoru, jer to je od 28 država, samo 17 država imaju zajedničku valutu. Na tom prostoru zajedničke valute postoje, a to je jedan od tih paradoksa, i ozbiljnih protuslovlja, ili opreka, bolje mjesto protuslovlja ćemo radije reći opreka. To je opreka mentaliteta, recimo, rastrošnosti i mentaliteta štednje. U posljednje vrijeme, otkad se, evo, otprilike govorimo o posljednjih 4 godina, raspravljali se o tome može li europrostor i dalje imati perspektivu, s obzirom na činjenicu da postoje ti različiti mentaliteti, različiti odnosi prema radu i prema novcu. Pa se ozbiljno govorilo u krugovima sociologa i političara da se europrostor podijeli, da svaki ima svoje planove, svoje zajedničku valutu doduše, ali svoje, recimo, svoju percepciju gospodarskog života, da se podijeli na sjevernu sferu i na južnu sferu. Jer jedna stvar je Španjolska, Italija, Grčka, a druga stvar je Njemačka, sjeverna Francuska, Nizozemska, sve skandinavske zemlje. Dakle, dolazimo do tako začuđujućeg i zabrinjavajućeg, zapravo zabrinjavajućeg zaključka, da u svijetu u kojem su ukinuti blokovi koji su dominirali, politički blokovi koji su dominirali poslije Drugog svjetskog rata, da se sad stvaraju novi blokovi koji su obilježeni gospodarski. Međutim, smatram da pretjeravaju svi oni dijagnostičari koji u tome vide ozbiljnu opasnost za Europu. Mi jednostavno se moramo pomiriti sa činjenicom da se neki procesi u Europi i na drugim kontinentima koji su slijedili Europu, da su se zbivali i razvijali ne godinama i desetljećima, nego stoljećima. Tako da upozoravam da je to nepotrebna nervoza kad se kaže danas poslije, recimo, 60 godina od završetka Drugog svjetskog rata i 30 godina od tendencije da Europa nađe svoj zajednički identitet. To je nervoza kad se kaže te stvari donekle funkcioniraju, ali donekle stvaraju nove probleme. Potrebna je potrebno je veliko strpljenje koje će zahtijevati životne, ne jedne generacije, nego nekoliko generacija, da se te stvari donekle srede. Gledajte, učinjen je golem korak. Granice su otvorene. Europa je bila, koja je sama po sebi, po svojoj kulturnoj tradiciji, je kompliciran kontinent.
a bila je još kompliciranija kad ste morali putujući iz jedne države u jednu malu udaljeniju državu, 3 ili 4 puta proći granične kontrole. Toga sad više nema, Europa je otvorena, a otvorenost, kako znademo, uvijek stvara izbližavanje. Ja mislim da će se te stvari koje sada stvaraju ozbiljne probleme, da će se vremenom izgladiti i da će se naći neki zajednički jezik. Da, meni se čini i kroz ovu knjigu i kroz inače vaše nastupe i razgovore o ovoj temi da ste veliki pobornik Europe, europskog duha, jedan eurofil, pa čak i jedan esej, na neki način u jednom eseju odgovarate euroskepticima koji se pomalo smiju činjenici da je prošle godine Nobelovu nagradu za mir upravo dobila Europska unija. Iza toga zapravo vide puno politikanstva, a malo stvarnog sadržaja. Vi ste imali potrebu odgovoriti im euroskepticima. Točno. Jer su potpuno na krivom putu. Oni polaze od činjenice koja sa smislom te nagrade nema nikakve veze. Čitao sam u njemačkim novinama da čak i neki njemački publicisti prigovaraju toj nagradi, kaže pa i mi smo, pa i Francuska, pa i Engleska, sve velike evropske države, pa i male neke kao Švicarska, na primjer, proizvode goleme količine oružja. Kako može kontinent dobiti, zajednica, Europska zajednica dobiti Nobelovu nagradu za mir kad proizvodi goleme količine oružja i prodaje to oružje u područja koja su problematična? Onda odgovaram, američki predsjednik Obama je dobio Nobelovu nagradu za mir, ali nitko nije primijetio da je Amerika prestala proizvoditi i prodavati oružje. To su dvije potpuno različite stvari. Nije Evropska unija dobila Nobelovu nagradu za mir zato što se ponaša u gospodarskom pogledu ovako ili onako, recimo proizvodeći oružje ili ponašajući se dosljedno pacifistički. Ne zbog toga, nego zbog toga što je Europa stvorila svojim političkim usmjerenjem u posljednjih 60 godina, dakle poslije Drugoga svjetskog rata, je stvorila nešto što je jedinstveno u europskoj povijesti. U cijeloj knjizi ističem da je Europa jedini zaista dinamički kontinent koji se neprestano mijenja i svojim mijenjama utječe na sliku cijeloga svijeta. U Europi su se od antike pa do danas vodili bezbrojni ratovi. Oni čak imaju i svoja imena koja su vrlo znakovita. Stoljetni rat između Engleske i Francuske, 30-godišnji rat koji je zahvatio mnoge evropske zemlje, 7-godišnji rat između sjevernog i južnog njemačkog jezičnog područja, pa i Poljske, onda intervencije Rusije, podjela Poljske na Rusiju, između Rusije, Njemačke i Austrije. Sve to su to stvari koje su od srednjeg vijeka, zapravo od antike, ali u užem smislu od srednjeg vijeka do 20. stoljeća su obilježavali evropsku povijest. Europa nije samo divna nije samo tlo divne, neprocjenjive duhovne kulture, nego i krvavih ratova. Tako krvavi ratovi kao što su bili Prvi svjetski rat i Drugi svjetski rat se nisu nigdje drugdje vodili nego tako okrutno kao u Europi. Kaže se svjetski rat, ali se zaboravlja da su mnoge zemlje, na primjer veliki podkontinent,
kao Južna Amerika uopće nije bila direktno involvirana. Sjeverna Amerika samo na taj način što su američki vojnici došli u Europu, ali sama Amerika nije bila involvirana. Ratište, bojište, to je bila Europa. I ljudi zaboravljaju, i zato im mnogima dajem jedinicu iz povijesti, da je između prvog i drugog svjetskog rata, i jedan je bio gori od drugoga, da je prošlo samo nekoliko desetljeća, a to je užasno. I zamislite sada, poslije takve povijesti, u Europi, bar na tlu Europske unije, nije pao nijedan metak. A to je senzacija, to je zbilja povijesna senzacija. To što se zbivalo kod nas, ti tragični sukobi. Da, nužno je da se osvrnemo zapravo na našu situaciju, na naš rat na našu 90-ih. situaciju. Vidimo zapravo u tom kontekstu kako Hrvatska vidi tu svoju poziciju sutra u Europskoj uniji. Hrvatska se konačno oslobodila, Hrvatska je konačno i pretrpjevši ovu invaziju srpske ili jugoslavenske vojske, obranivši se, ona je uspjela stvoriti podlogu za svoj identitet, i ona, budući da je u kulturnom pogledu povezana sa zapadnom, odnosno srednjom Europom, ona ima svoje mjesto i mora naći svoje mjesto u Europi. Hoće li ona u gospodarskom pogledu, a to je poseban aspekt, hoće li ona u gospodarskom pogledu biti odmah u sretnoj poziciji ili ne, to je teško reći. Danas ima relativno slabe karte, kolokvijalno rečeno, ali ja mislim da će da će suradnja s Europom stvari vremenom, ne smijemo biti ni tu nervozni i nestrpljive. Takvi procesi ne traju 2-3 godine, nego 20, 30 i više godina. Ja sam duboko uvjeren da će mlađe generacije doživjeti Hrvatsku koja će naći svoje, u svakom pogledu, naći svoje povoljno mjesto u Europi. Poštovani slušatelji, bio je to prvi dio razgovora s akademikom Viktorom Žmegačem. Nastavak možete poslušati sljedećeg ponedjeljka u isto ovo vrijeme. Do tada srdačno vas pozdravljaju tonski snimatelj Miro Pijaca i urednica emisije Nevenka Dujmović.